أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم U stvaranju nebesa i zemlje i u izmjeni noći i dana su zaista znamenja za razumom obdarene. Gospodar vaš je Allah, koji je nebesa i zemlju u šest vremenskih razdoblja stvorio, a onda svemirom zagospodario. On tamom noći pokriva dan, koji ga u stopu prati, a sunce i mjesec i zvijezde se pokoravaju njegovoj volji. Samo on stvara i upravlja, uzvišen neka je Allah, gospodar svjetova. Gospodar vaš je Allah, koji je nebesa i zemlju za šest vremenskih razdoblja stvorio, a onda, upravljajući aršom, svemirom zagospodario. Niko se neće moći zauzimati ni za koga bez dopuštenja njegova. Eto to vam je Allah, gospodar vaš, pa se njemu klanjajte. Zašto ne razmislite? U smjeni noći i dana i u onom što je Allah na nebesima i na zemlji stvorio, zaista postoje dokazi za ljude koji se Allaha boje. On je u šest vremenskih razdoblja nebesa i zemlju stvorio, a njegov prijestoj je iznad vode bio. Da bi vas iskušao koji će od vas bolje postupati. Ako ti rekneš, poslije smrti bit ćete doista oživljeni, nevjernici će sigurno reći, ovo nije ništa drugo do očita varka. On je zemlju ravnom učinio i na njoj nepomične planine i rijeke stvorio i od svakog ploda po par, muško i žensko dao. On dan zastire noću. To su doista dokazi ljudima koji razmišljaju. I daje vam da se koristite suncem i mjesecom koji se stalno kreću. I daje vam da se koristite noći i danom. Na dan kada zemlja bude zamijenjena drugom zemljom, a i nebesa, i kad svi iziđu pred Allaha jedinoga i svemoćnoga. Eto tako. A Allah smjenjuje noć danom, a dan noću. I Allah je onaj koji sve čuje i sve vidi. Koji je za šest vremenskih razdoblja nebesa i zemlju i ono što je među njima stvorio, a onda cijelim svemirom zavladao. On je milostivi i upitaj o njemu onoga koji zna. On čini da se noć i dan smjenjuju. To je pouka za onoga koji hoće da razmisli i želi da bude blagodaran. Nebesa i zemlju je sa ciljem stvorio. On noću zavija dan i danom zavija noć. On je sunce i mjesec podčinio. Svako se kreće do roka određenog. On je silni, on mnogo prašta. Reci, zar zaista nećete da vjerujete u onoga koji je u dva vremenska razdoblja zemlju stvorio i još mu druge ravnim smatrate? To je gospodar svjetova. On je nepomična brda po njoj stvorio i blagoslovljenom je učinio i proizvode njezine na njoj odredio, sve to u četiri vremenska razdoblja. Ovo je objašnjenje za one koji pitaju.
Među znamenjima njegovim su noć i dan, i sunce, i mjesec. Ne padajte licem na tle ni pred suncem ni pred mjesecom, već padajte licem na tle pred Allahom, koji ih je stvorio, ako želite da se samo njemu jedinom klanjate. I smjena noći i dana, i kiša, koju Allah s neba spušta da pomoću nje zemlju, nakon mrtvila njezina oživi, i promjena vjetrova, dokazi su za ljude koji imaju pameti. Mi smo stvorili nebesa i zemlju i ono što je između njih za šest vremenskih razdoblja i nije nas ophrvao nikakav umor. Na zemlji su dokazi za one koji čvrsto vjeruju. I zemlju smo prostrli. Tako je divan onaj koji je prostro. U šest vremenskih razdoblja on je nebesa i zemlju stvorio i onda svemirom zavladao. On zna šta u zemlju ulazi i šta iz nje izlazi, i šta s neba silazi i šta se prema njemu diže. On je s vama gdje god bili i sve što radite, Allah vidi. On uvodi noć u dan i dan u noć, i on zna svačije misli. Poslije toga je zemlju poravnao, i zemlje i onoga koji je ravnom učini.